riji se početak sedme sezone reality programa Zadruga. Produkcija je sada potvrdila učešće četiri takmičara, a to su Milena Kačavenda, Marko Đedović, Mensur Ajdarpašić i Vanja Bogićević. Milena već nedeljama unazad putem društvenih mreža ratuje sa Anom Ćurčić. Njih dve su bile najbolje prijateljice i nekada su jedna drugoj sve poveravale. Međutim, izvor navodi da je Milena sada spremna da u reality ju iznese sav anin prlja Milena se baš naoštrila i nakupila je mnogo dokaza kojima će uništiti Anu. Ona je jako spremna ulazi u sve ovo, tako da će nakon svog iznošenja u realiti neko iz poljnog sveta da priloži dokaze za sve što priča. Koliko sam načuo, kuma planira da otkrije detalje neke navodne Anine afere sa jednim muškarcem dok je Zvezdan bio u zatvoru. Navodno Ana se plaši toga, jer taj lik je Bulićev prijatelj. Milena ima svašta da kaže o Ani što nije iznela i planira da obeda, obelodani sve što zna, kaže izvor blizak Čavendi dodaje. Ona tvrdi da je Ana nakon izlaska iz zadruge upoznala i Budlićevu djevojku, a onda učinila sve da on ostavi da bude sa njom. Koliko sam čuo, pre zadruge, tačnije prema Aninom ulazku, njih dve su zajedno išle kod neke vračare. I kako se šuška, mnogi se će se iznenaditi kada se sazna kome je Ana vraćala. Biće to zanimljivo jer njih dve dosta znaju jedna o drugoj, a u ozbiljnom su ratu.